Znači, što se tiče ugovora potpisanom sa ESCO tvrtkom o uštedi vode, hrvatska vlada je donijela 2008. godine zakon o energetskoj učinkovitosti. U to vrijeme je sadašnji ministar bio ravnatelj bolnice. Troškovi vode bolnice mjesečno iznose u ovom trenutku oko 1 000 000 kuna. Znači svaki mjesec mi na vodu izgubimo jedan dobar medicinski uređaj. Znači 1 000 000 kuna su dragocjeni medicinski uređaj. Ja kao odgovoran čovjek koji u svojim programskim smjernicama naveo da će koristiti ESCO model, na osnovu tih mojih programskih smjernica sam izabran za ravnatelja. Ja sam ravnatelj koji je uštedio, ovdje imate papire, u odnosu na prošlu godinu 30 milijuna kuna. Evo možete podijeliti, ovdje su vam, da se vidi razlika. Znači 30 milijuna kuna manje sam potrošio ove godine. Tu svoju manju potrošnju pripisujem bitnim ljudima koji su sjedili kao upravno vijeće ove bolnice. Predsjednika Hubola, isto tako kao član stranke koja je sada na vlasti, sam išao kroz stranačke strukture štiteći svoju stranku i upozoravajući najprije od lokalne razine do samog premijera, upozoravajući na to da će se dogoditi sukob. Pomoćnik za pravne poslove, Kabe Dubrave. Što se tiče ovog ugovora, njemu je prethodio objava javnog natječaja po zakonu o javnoj nabavi od 2014. godine. KB Dubrava je taj natječaj poništila u 9. mjesecu 2014. Jedan je bio ponuditelj, firma Ruda. On se žalio na taj poništaj i Državna komisija za kontrolu provedbe postupaka javne nabave poništila je, uvažila je žalbu, dakle, Rudana i poništila je odluku o poništenju KB Dubrava. Jedina zakonska mogućnost je bila dovršiti postupak zaključenjem ugovora. Inače, radimo prekršaj i izlažemo se opasnosti snošenja štete, naknade štete za cijeli period od 15 godina koja je predviđena 34 milijuna kuna.